Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Poculica iz Letovanića u subotu 7. lipnja organiziralo je 22. smotru izvornog folklora Pokuplja, Turopolja, Posavine i Banovine, održanu u čast Božidara Škofača te povodom 50 godina djelovanja društva. Ovogodišnja smotra imala je i mali simboličan trenutak. Upravo u Letovaniću novi načelnik općine Lekenik, Božidar Antolec, javno je započeo svoj mandat dajući podršku ovakvim kulturnim manifestacijama. Podsjetimo, prije načelničke funkcije bio je i predsjednik turističke zajednice Lekenik. Smotru je službeno otvorila Ivanka Roksandić, predsjednica zajednice kulturno-umjetničkih društava Sisačko-moslavačke županije, istaknuvši važnost očuvanja tradicije i kulture. Dragi moji Letovanci i Letovanke, čuvajte to što imate. Čuvajte nasljeđe koje nam je ostavio naš Božek. Čuvajte stare kuće, čuvajte ono što imate, svoje ruvo u svojim kištrama, čuvajte to. Nemojte zaboraviti, ali prenosite i na mlade, jer jedino tako će se znati gdje su i kakvi su naši korijeni.